Neki ljudi skupljaju salvete, drugi pak pjevaju ili plešu, a neki su za svoj hobi odabrali uređenje vrta. Upravo zaljubljenicima u cvijeće i vrtni alat posvećujemo ovaj prilog. Planirajte. Izmjerite i nacrtajte vaš vrt, balkon ili terasu, te ucrtajte sve postojeće objekte, gredice, stabla i sve što se trenutno tamo nalazi. Napravite listu želja, odnosno zapišite sve što biste željeli posaditi. Odredite prostor na kojem želite zasaditi bilje, jer možda nećete imati dovoljno mjesta za sve što želite, pa ćete se morati odlučiti na alternativu, sadnju u tegle. Za uređenje okućnice odlične su travne smjese pogodne za sve vrste travnjaka. Uspješnom rastu svakako će doprinijeti granulirana prihrana dugotrajnog djelovanja. Savjetujemo da zasadite begonije, salvije, kadifice, impacijense ili ageratume. Nakon sadnje gredice možete ukrasiti dekorativnom korom različitih boja. Ukrasna kora u boji razgrađuje drvo puno sporije, pa boja ostaje živa tijekom cijele sezone. Vaš vrt upotpunit će biljke kao što su Salix flamingo ili crvenolisni javor, te magnolija, kotonaster, hortenzija, jorgovan, spirea ili forzicija. Točka na i bila bi živa ograda zasađena od tuja, vuksusa ili likustruma. Naravno, i njih je potrebno prihranjivati mineralnim gnojivima. Svaki vrt dodatno će uljepšati fontane, lanterne, dekorativne kugle, amfore ili možda koji patuljak. Balkone ili terase, najčešće uz pelargonije i surfinije, možete upotpuniti i sadnicama poput verbene, bakope, timjana ili silvera. Ako se odlučite za neku od lončanica, orhideju anturium, spatfilium, jasmin, fikus, juku, zamiju kulkas i dracenu, vaš dom učinit ćete još privlačnijim. Stoga, rukavice veselih boja na ruke, čizme na noge i sadnja uz damski alat može krenuti. I da bi vaša biljka bila ukras na vašem balkonu ili u vrtu, važno je zapamtiti jedno. Sadite s osmijehom.